Nebeski Oče, dolazim pred Tebe na kraju ovog dana sa zahvalnim srcem. Zahvaljujem Ti za sve blagoslove koje si mi pružio danas, za svaki trenutak radosti, za svaku priliku za rast i učenje, za sve ljude koje si stavio na moj put. Hvala Ti za zdravlje koje mi omogućuje da ispunjavam svoje svakodnevne obveze, za hranu koja mi daje snagu, za krov nad glavom koji me štiti i za ljubav koju primam od svoje obitelji i prijatelja. Gospodine, svjestan sam da dani nisu uvijek laki i bez problema. Ponekad se suočavamo s izazovima i teškoćama koje testiraju našu vjeru i izdrživost. Molim Te, Oče, da mi oprostiš za sve moje slabosti i pogreške koje sam počinio danas. Ako sam povrijedio nekoga riječima ili djelima, molim Te za oprost i daj mi snage da popravim svoje greške i da se trudim biti bolji svaki dan. Oče, u ovim trenucima tišine i mira želim se prisjetiti svih onih trenutaka kada sam osjetio Tvoju prisutnost danas. Bilo da je to bilo u osmijehu prijatelja, u tihoj molitvi, u ljepoti prirode ili u trenucima kada sam osjetio mir u svom srcu, hvala Ti što si uvijek uz mene. Tvoja prisutnost mi daje snagu i sigurnost da mogu prevladati sve izazove koji mi se nađu na putu. Sveti Bože, molim Te za sve one koji su večeras u potrebi. Molim Te za sve koji su bolesni i pate, za one koji su usamljeni i napušteni, za one koji su izgubili nadu. Neka osjete Tvoju ljubav i milost, neka budu utješeni Tvojom prisutnošću i neka pronađu snagu u Tvojoj riječi. Pomozi mi da budem oruđe Tvoje ljubavi, da pružim ruku pomoći onima kojima je potrebna, da budem svjetlo u tamnim trenucima njihovih života. Gospodine, molim Te za svoju obitelj, blagoslovi ih i zaštiti ih. Neka naša kuća bude ispunjena mirom, ljubavlju i radošću. Pomozi nam da budemo strpljivi jedni s drugima, da se međusobno podržavamo i da zajedno rastemo u vjeri. Hvala Ti za svaki trenutak koji možemo provesti zajedno, za sve zajedničke radosti i izazove koji nas zbližavaju. Molim Te, Gospodine, za mudrost i snagu da se suočim sa svim izazovima koji me očekuju sutra. Daj mi mudrost da donesem ispravne odluke, hrabrost da se suočim s poteškoćama i snagu da ustrajem u svemu što radim. Neka svaki moj korak bude vođen Tvojom voljom, neka svaka moja riječ bude ispunjena ljubavlju i neka svaki moj čin bude na Tvoju slavu. Oče, u ovim trenucima tišine želim se prisjetiti svih blagoslova koje si mi pružio. Hvala Ti za ljubav i podršku moje obitelji i prijatelja, za sve uspjehe koje sam postigao i za sve lekcije koje sam naučio kroz teškoće. Hvala Ti za svaki osmijeh, za svaki trenutak radosti i za svaku priliku za rast. Gospodine, svjestan sam da često griješim i padam. Molim Te za oprost za sve moje pogreške i slabosti. Oprosti mi za sve trenutke kada sam bio nestrpljiv, kada sam osuđivao druge, kada sam bio sebičan i kada nisam pokazao ljubav i suosjećanje. Pomozi mi da naučim iz svojih pogrešaka i da se trudim biti bolja osoba svaki dan. Oče, molim Te za sve one koji su u potrebi. Molim Te za one koji su bolesni, usamljeni, napušteni i očajni. Neka osjete Tvoju prisutnost i ljubav. Neka pronađu utjehu i nadu u Tebi.
Molim te za sve one koji su izgubili voljene osobe, neka pronađu mir i utjehu u Tvojoj prisutnosti. Gospodine, molim te za sve obitelji koje prolaze kroz teškoće, neka osjete Tvoju prisutnost i ljubav, neka pronađu snagu i nadu u Tebi. Molim te za sve roditelje koji se bore da osiguraju bolji život za svoju djecu, neka pronađu snagu i mudrost u Tvoje riječi. Molim te za svu djecu koja su napuštena i zlostavljana, neka pronađu ljubav i sigurnost u Tvojim rukama. Oče, hvala Ti za svaki trenutak koji mogu provesti u molitvi i meditaciji. Hvala Ti za mir i tišinu koja mi omogućuje da se povežem s Tobom i da osjetim Tvoju prisutnost. Hvala Ti za sve trenutke kada mogu osjetiti Tvoju ljubav i milost. Neka svaki trenutak proveden u molitvi bude prilika za rast u vjeri i za produbljivanje mog odnosa s Tobom. Gospodine, molim Te za mudrost i snagu da se suočim sa svim izazovima koji me očekuju sutra. Daj mi mudrost da donosim ispravne odluke, hrabrost da se suočim s poteškoćama i snagu da ustrajem u svemu što radim. Neka svaki moj korak bude vođen Tvojom voljom. Neka svaka moja riječ bude ispunjena ljubavlju i neka svaki moj čin bude na Tvoju slavu. Oče, molim Te za sve one koji su večeras u potrebi. Molim Te za sve koji su bolesni i pate, za one koji su usamljeni i napušteni, za one koji su izgubili nadu. Neka osjete Tvoju ljubav i milost, neka budu utješeni Tvojom prisutnošću i neka pronađu snagu u Tvojoj riječi. Pomozi mi da budem oruđe Tvoje ljubavi, da pružim ruku pomoći onima kojima je potrebna, da budem svjetlo u tamnim trenucima njihovih života. Gospodine, hvala Ti za ovaj dan, za sve blagoslove i izazove koje si mi dao. Hvala Ti što si uvijek uz mene, što me vodiš i štitiš. Molim Te da me čuvaš dok spavam. Daj mi miran san i probudi me ujutro s obnovljenom snagom i energijom. Neka Tvoja ljubav i milost budu sa mnom i mojom obitelji kroz cijelu noć. To Te molim po Kristu Gospodinu našem. Amen.